Ideja foruma je okupljanje domaćih i stranih tvrtki, bankara, fondova, a posebice investitora kako bi se potaknula ulaganja i pokrenula gospodarska aktivnost. Forum će biti organiziran u nekoliko tematskih cjelina. Primorsko-goranska županija predložit će 3 projekta koje je Hrvatska predložila za investicijski plan za Europu. Projekt Primorsko-goranske županije za investicijski plan za Europu je projekt te županije koji će prezentirati naša regionalna energetska agencija. Tu smo, rekao bih, najviše u Hrvatskoj odmakli sa tom širokopojasnim pristupom internetu. LNG terminal će predstaviti Mladen Antunović, direktor LNG Hrvatska. Step 2, znanstveno-tehnologijski park sveučilišta u Rijeci će predstaviti rektor gospodin Pero Lučin. Prema riječima riječkog gradonačelnika, forum se pokazao dobrim za predstavljanje projekata, a na prethodna 3 Rijeka je uspješno predstavila njih nekoliko. Neki su trenutačno u pripremnoj fazi realizacije, poput projekta turističkog kompleksa Costabella i energane za potrebe kampusa i nove bolnice. Ove godine će biti predstavljeni projekt Preluke kao jedne turističke zone u kojem je moguće više sadržaja, znači od različitih akvaparkova, turističkog kompleksa, marine. Drugi projekt grad Rijeka razvija zajedno sa sveučilištem, a radi se o izgradnji novog znanstveno-tehnologijskog parka na području bivše rafinerije na Mlaki. Naravno, radi se o ogromnom projektu koji ćemo zajedno razvijati, ukoliko naravno nađemo zajednički jezik sa INOM kao vlasnikom zemljišta. Ovogodišnja zemlja partner foruma je Austrija, koja je ne samo značajni vanjsko-trgovinski, već i turistički partner Hrvatske, a dobre poslovne odnose sa Austrijom njeguje Opatija. Pred nama je i treći veliki projekt koji smo bili najavili na prošlom forumu, a to je projekt Cook. Projekt Cook biti će jedan od najvećih projekata koji će se ostvariti na našem području. Opet, investitori su Austrijanci, austrijske korporacije, građevinske dozvole su već izdane i sada ubrzano radimo na sređivanju imovinskih pravnih odnosa. Na forumu koji je zakazan za 30. listopad, između ostalog, će biti predstavljeni projekti natkrivanja ljetne pozornice u Opatiji, Lučke uprave Krk i automotodroma Grobnik. Četvrti Invest Forum i ove će godine dobiti novi katalog investicija kako bi se mogućnosti ulaganja približile potencijalnim ulagačima.